Miroslav Žitnjak, šef Osječke škole nogometa, trener naše juniorske momčadi koja je još uvijek miro aktivna. Dva su kola ostala do kraja prvenstva, dakle do kraja sezone. Prvo ćete u pretposljednjem igrati protiv Sesvećana ovdje na glavnom terenu stadiona u Gradskom vrtu, a oprošta je možda i najljepši s Dinamom u Zagrebu, pa kako bude? Svakako da, kako bude nećemo, potrudit ćemo se da bude na kako mi ih želimo, tako da svaka utakmica je draž i jednostavno i dečki žive za svaku utakmicu i imperativ je svakoj utakmici pokazati ono što radimo na treningu. Dakle, to su do sada i uspijevali. Mislim da je jedna dobra generacija, jedan potencijal igrača kojeg iza ognjenog staža očekuje onaj surovi dio nogometa. Dakle, ovdje je bilo učenje, zabava, međutim oni su svjesni toga i razgovarali smo i prije dva mjeseca da su ovo mjeseci koji na neki način usmjeravaju njihove karijere. Tako da su oni to shvatili ozbiljno i odrađuju jako dobro i mene veseli svaki trening s njima, posebno utakmica. Što se samog plasmana tiče, ne mora on biti uvijek i najvažniji, ako naravno dečki vole biti ispred ostalih, ispred konkurencije i trude se zauzeti što bolju poziciju pri vrhu tablice. Trenutno je Osijek četvrti, ali recimo varljivo je to, samo dva boda manje u odnosu na drugoplasiranog. Pa tako je, bodovna razlika je u samom vrhu tih 5-6 ekipa vrlo mala na bod 2. Rezultat je važan, naš imperativ rezultata je stvaranje ekipe, stvaranje igrača i svega. Međutim, ne možemo se baš ni odmaći od toga da rezultati na ljestvici nije važan. Važan je motivirajući i posebice ako želimo stvarati dobre igrače na način da i te pobjede donese jedan novi duh, dakle želja za pobjedu, za osvajanjem. S tim da sad drugo, treće mjesto, tu je na neki način meni osobno svejedno. Prvo mjesto je prvo mjesto i sve ostalo ispod toga je nebitno. Dakle, cilj je bio i želja je bila prvo mjesto. Treba se tu puno stvari poklopiti. U našem prethodnom razgovoru, dakle, od 20 utakmica što su i odigrali, ja je mogu zamjeriti jednu ili jednu i pol utakmicu, što je vrlo malo, tako da u kontinuitetu su odradili to jako dobro. Ono što je posebice značajno u svakom kolektivu, pa tako i u našem klubu, je afirmacija tih mladih igrača, prigoda i šansa u seniorskom pogonu, a evo u posljednje vrijeme u ovim zadnjim kolima i stručni stožer seniorskog prvoligaša Zdrave je imao tu situaciju da se bez nekog rezultatskog imperativa i posebnog naboja u borbi za opstanak da ta mogućnost mladima, pa smo vidjeli i Špoljarića, i Štrkalja, i Anića, i Žapera, evo i Marina, na pripremama je tijekom zime bio i Jeling, to je 6 igrača. Pa uvijek je ta tendencija, mi volimo reći nema novaca pa trebamo naše igrače firmirati, međutim ti igrači zaslužuju, dakle, upravo tu pažnju koju dobivaju. Naravno da je situacija ljepša i da je bodovni saldo bio bolji, bilo bi više tih prilika, ne samo ove generacije, nego i generacija prije. Međutim, nažalost, uvijek smo u nekoj borbi za opstanak i onda je teško i glavnom treneru se odlučiti i dati priliku mlađem. Možda čak ponekad ne zbog njegove kvalitete, da misli da ne može, nego jednostavno zbog sazrijevanja. Vrlo je opasno goniti mladog igrača, pa da 2-3 utakmice ne poluči se rezultat koji se treba, onda gubimo njega i gubimo i rezultat. Tako da su tu treneri sa pravom obazrivi, ali u svim tim teškim situacijama opet ta djeca dobiju priliku.